Veliki trenutak za vjernike koji su se suprotstavili izraelskoj policiji koja im je branila pristup kapiji milosti u kompleksu Al-Aqse. Kapiju milosti policija je zapečatila prije 16 godina jer je sud tu zabranio okupljanje grupe povezane s Hamasom. Grupa je davno rasformirana, ističu upravitelja Al-Aqse, ali policija je uporno odbijala otvoriti kapiju. Zato su to učinili vjernici. Kapija milosti je neodvojivi dio Al-Aqse. Sve ćemo žrtvovati, uključujući svoje i živote svoje djece, kako bismo je otvorili. Iz Vakufske direkcije kažu da je zatvaranje kapije još jedan primjer pokušaja Izraela da preuzme kontrolu nad Al-Aqsom. Korijen ovog spora je pitanje ko kontroliše ovo sveto mjesto. Izrael polaže pravo na istočni Jerusalem, a on uključuje kompleks Al-Aqse, ali 1967. Jordan i Izrael su se dogovorili da će direkcija pod jordanskom upravom kontrolizati sve poslove unutar kompleksa, a Izrael vanjsku sigurnost. Grupe jevrejskih ultranacionalista pod policijskom pratnjom redovno i u sve većem broju posjećuju ovo mjesto koje zovu Brdo Hrama. Nemuslimanima je dozvoljeno da ga posjećuju, ali ne i da se na njemu mole. Ultranacionalisti žele da se to pravilo promijeni. Nedavno izraelski ministar poljoprivrede posjetio kapiju milosti i izjavio kako želi da se ovdje izgradi sinagoga. Palestinci na sve ovo gledaju kao provokaciju. Svaki musliman ima pravo posjetiti i moliti se kod kapije milosti. Godinama su nas nepravedne izraelske mjere sprečavale da se ovdje molimo. Hvala Bogu, danas smo uspjeli ovdje obaviti molitvu. Kapija milosti nije održavana 16 godina i sada joj je potrebno detaljno renoviranje, ali i za to je potrebno odobrenje izraelske policije, jedinog tijela koje može dozvoliti dopremanje potrebnog građevinskog materijala u kompleks.